Idemo i prema posljednjoj analizi večeri. Nakon malo Danske idemo do malo Njemačke. Eisenbach, Gummersbach. Da, ovako, za sada ukratko samo stanje. Eisenbach se trenutno nalazi na 17. mjestu. Oni su uz Balingen novi prvoligaš koji je na ljeto ušao iz druge u prvu ligu. Na omjeru su 6-1-13. Se evo trenutno nalazi na tom pretposljednjem mjestu koje vodi u drugu ligu na kraju sezone. Ipak to je jako bitno reći da oni su na tom 17. mjestu, Leipzig koji je na 11. mjestu ima samo 2 boda više, zaista je velika gužva u toj sredini poretka prema dnu, te još je cijeli drugi dio sezone pred njima, tako da oni zaista još ne možemo reći da su izgubili šanse za tu borbu za ostanak. Naravno, ostanak u ligi njihov je glavni i jedini cilj koji su se postavili pred samu sezonu, a pogotovo i sada nakon zimske stanke, kada kreće ono najvažnije. Sada, hoće li to uspjeti ili ne, vidjet ćemo, u ovom je trenutku ipak malo teže reći. Određenu kvalitetu imaju, predvodi ih Manuel Zender, koji je evo, švicarski srednji vanjski, koji je trenutno najbolji strjelac lige, koji je zaista u odličnoj formi, no ostaje za vidjeti da li će se uspjeti izvući. S druge strane, Gummersbach se nalazi na 8. mjestu s omjerom 8-2-9. Njihov zapravo tu neki glavni imperativ do kraja sezone biti će borba za to 6. mjesto koje će potencijalno voditi u Europu iduće sezone. Za sada im je tu glavni konkurent Hanover, od kojega su baš u tjednu izgubili sa 29-32 na gostovanju. Dok samo još spomenimo da je kod Eisenacha oni su u tjednu također igrali vrlo dobru partiju kod Wetzlara, dugo vodili, na kraju egal završnici, izgubili sa minimalnih 31-30. Na kraju bih rekao, Gummersbach već ima sigurno i za sljedeću sezonu potpisana neka pojačanja. Da. Naravno, prije ove utakmice zanima nas situacija sa izostancima. Ovako, što se tiče izostanaka, srednji vanjski Eisenach Schnibel je ozlijedio, opet je došlo do teže ozljede. On je zbog problema sa ramenom propustio gotovo cijeli prvi dio sezone. S obzirom da će izbivati narednih mjeseci, srednjak Lombroso je stigao iz Benfike kao taj medicinski joker. S druge strane, kod Gummersbacha nema prvog desnog beka Jansena već neko vrijeme, neće ga biti ni danas. Problema pred ovu utakmicu ima je njihov bitni ljevi bek Kester, no i za ovu utakmicu će ipak biti spreman. Na kraju, naravno, prognoza. Pretpostavljam favorit Gummersbach, ali što gledati još? Tako je. Gummersbach je na papiru favorit, no Eisenach je pokazao zaista da na dobar dan može imati viši gornji limit, kod kuće biti zaista neugodan. Tako da mislim da ovdje ipak ishodi nisu idealno rješenje. Prvo međusobno je završila 37-31 za Gummersbach i mislim da ovdje ipak sretnije rješenje tražiti golove. Gummersbach je evo treći overaš lige sa prosjekom od 62 gola po utakmici, tako da ovdje mislim da je ipak puno bolje rješenje igrati over od 60 plus golova.